stojimo pred ustanovom, nastavnim zavodom Andrija Štampar, koji je bio predsjednik, što je temelj javnog zdravlja. A Andrija Štampar je otac javnog zdravlja u Hrvatskoj i predsjednik Svjetske zdravstvene organizacije. Ponosni smo na tog čovjeka. Imamo Nikolu Teslu u elektrici, Andriju Štampara u javnom zdravlju. Nastavni zavod je osnovan 1882. prije 132 godine. I grad Zagreb ne da nije dopustio da nestane, nego ulagao u ovu ustanovu, kolega Šostar. Vidite kako to izgleda, inače potres mu nije napravio ništa. Gdje bi radili da nismo ulagali? Gdje bi, ko bi danas radio drive-in testiranje? Gdje bi to radili? Znači, mi smo bili odgovorni. Odgovorni smo i danas. Bio bi još sretniji da moji 32 dopisa vladi, koja je prethodila ovoj vladi i aktualnoj vladi s kojom dobro surađujem, na tragu odluke o strateškom partnerstvu za stavljanje Imunološkog zavoda na noge, kojeg smo donijeli 2018. godine na Gradskoj skupštini i uputili vladi, i vlada također to zaključila. Od tada do danas mi smo napravili sve što smo trebali. Nažalost, ljudi odgovorni u vladi to nisu. Na to me je podsjetio premijer Plenković, kojega izuzetno cijenim i s kojim ima izvanrednu suradnju. Da prvi put u hrvatskoj povijesti, u ovoj situaciji koja nas je zadesila, ne možemo računati na 47. po značaju stratešku tvrtku u Hrvatskoj, to je Imunološki zavod. Jer su ga ugasili prije 10 godina. 2015. razdvojili na ustanovu i na dioničko društvo. Ustanova je ostalo 170 radnika koji su ovdje 170 metara u ogradi Frana Mihaljevića, jer dijele istu ogradu, primaju plaću i čekaju šta će biti s njima. Novaca grad Zagreb već treću godinu izdvaja po 50 miliona kuna, jer je takav dogovor. Zamislite da smo prije 7 godina, kad sam napisao prvo pismo bivšoj vladi, pokrenuli Imunološki zavod, danas bi imali novi Imunološki zavod. Kadrovski ekipiran, tehnički, znanjem, i danas ne bi bili ovisili o svemu onome što moramo voziti, a možda bi Imunološki zavod, ako je prije 55 godina patentirao, izmislio cjepivo za ospice, možda bi naši ljudi koji imaju kliker, možda imali i cjepivo protiv koronavirusa. Evo, mi ovo sad radimo četvrti dan. Uveli smo prvi u Hrvatskoj i mislim da smo prvi u regiji koji su uveli takozvanu drive-in dijagnostiku. Ono što je važno, to je da je tu maksimalno zaštićen, s obzirom da znamo da je iz statistike da je 10% otprilike, nešto malo više, pacijenata koji dolaze ovdje napraviti testiranje da je pozitivno. Štitimo maksimalno one ljude koji su naše sugrađane koji su negativni, jer ne ulaze u zatvoreni prostor. S druge strane, štitimo naše djelatnike, ne smijemo ni slučajno dozvoliti da uđe infekcija u unutar zavoda, da se zaraze djelatnici zavoda, tada bi bukvalno sve stalo. Evo, mi smo, od kad radimo, a to je 3 tjedna, obavili ukupno 1685 testiranja, od čega je 236 pacijenata bilo pozitivno, naravno svi su stanovnici grada Zagreba,
Naši epidemiolozi su u samoizolaciju stavili gotovo 4600 naših sugrađana. U karanteni ovog časa imamo 12 ljudi. Mediji, kako su naši mikrobiolozi kažu, Hengs, radi se u našem zavodu. Naši u službi za kliničku mikrobiologiju su sami proizveli i de facto ovog časa u svim zdravstvenim ustanovama, u vlasništvu grada Zagreba, oni koriste ove naše transportne medije. Njih je gotovo nemoguće nabaviti na svjetskom tržištu jer je potražnja enormna. Mi ćemo vjerojatno uspjeti nabaviti još ovih štapića, ne proizvode se u Hrvatskoj, međutim ove Hengsove radimo sami i ponosni smo zaista na djelatnike kliničke mikrobiologije koji su ih napravili.